tiče onoga što gradska vlast radi i što će raditi. Ja bih podsjetio da su prije godinu dana u glavnom gradu ove države, na glavnom kolodvoru, otvorili spomenik koji se zove spomenik žrtvama Holokausta i ustaškog režima. Meni je drago da je na otvaranju tog spomenika su bili svi bivši živući predsjednici ove države. I isto tako aktualni predsjednik. I to je, nadam se, isto tako zalog da stvari sjede na svoje mjesto i da krećemo prema naprijed. Ono što isto tako je sada procedura u vijećima gradske četvrti, a traje sada ta procedura izmjena naziva ulica puno dulje nego prije, a dobiva potporu različitih političkih stranaka, ne samo sa ljevice, nego i sa centra, pa čak i sa desnice, da se maknu ulice u ovome gradu koje su povezane, koje su nazvane po ljudima koji su povezani na bilo koji način sa ustaškim režimom. I grad Zagreb sada ima proceduru to na vijećima gradskog četvrti i uskoro će to doći na gradsku skupštinu. I mi nećemo stati dok i zadnja ulica u ovom gradu koja je nazvana po bilo kome koje je bio povezan sa ustaškim režimom neće biti maknuta iz ovoga grada.